Jester. Oh, Jester. Huh? Marija, ko je to? Ha? A gdje ti je bos? Če? Zove ga. Bos? U šesti. Ma da, ne brin. Najbolje kad ja nisam otvorio boksa, dođem ovaj, u bos pa ih otvori. Pusti mama, ja zaboravila kako se oni uopće nose. Pa nosiš ga kako... Nosiš kako ga uhvatiš. Da. Da ga odnesem u kućice. Može, on će da spava i da se oni umore. Pusti, pusti još malo. Sad će oni. Gle kako spava, čovječe. Marija. Ajde idi tamo kod beba da te uslikam još bebama.